3-4 minuta. Hoćemo krenuti odmah ili da pričekamo? A, 3-4 minuta, kako neko dođe. Danas ćemo govoriti o dvije vrlo aktualne teme. Prva od njih je 2 godine od uvođenja plavih vrećica ili takozvanog Tomaševićevog novog modela zbrinjavanja otpada, koji je urodio tako brojnim plodovima, pa bi mi htjeli to jasno prezentirati. Ono što se dogodilo s tim novim modelom uvođenja plavih vrećica rezultiralo je time da građani jednostavno su pokazali jednu vrstu građanskog neposluha i ne kupuju vrećice u onoj količini kako je to planirano, odnosno koliko bi bilo potrebno. Najbolje to vidimo iz financijskih pokazatelja, odnosno iz toga da je čistoća prošle godine, znači 2022. godinu, završila s minusom od 18,2 miliona eura. Gotovo cijeli taj minus je prouzročen time što je prodano, znači negdje preko 16 miliona eura manje plavih vrećica nego što je bilo planirano. S čime to rezultira dalje? To rezultira time da građani dio miješanog komunalnog otpada stavljaju u žute i u smeđe vrećice, znači u bio otpad i plastiku, i već službeno imate podatke čistoće da je oko 30% plastike i 30% bio otpada kontaminirano miješanim komunalnim otpadom, onda tvrtke koje to preuzimaju tih 30% vraćaju gradu Zagrebu i to se zbrinjava na Jakuševcu. Tomašević došao na vlast, u Zagrebu je bilo nešto više od 2000 divljih deponija. Na jučerašnji dan, ja sam sinoć provjeravao, bilo ih je 8223. To imate na stranicama Ministarstva gospodarstva i zaštite okoliša. Znači, točno evidenciju lokacija miješanog komunalnog otpada. Znači, od tog jednog genijalnog modela za koji smo mi u startu govorili da je van zdravog razuma i da je neprimjenjiv, došli smo do tele da gradska čistoća, odnosno Zagrebački holding, pa time građani grada Zagreba trpe tešku financijsku štetu i da imamo jedan opći nered kad je u pitanju zbrinjavanje otpada, jer je taj problem Tomašević pokušao riješiti tako da je na Jakuševačko brdo odlagao i bio otpad, pa je to dovelo do odrona, nakon toga i do eksplozije i do jednog općeg nereda tamo, velike financijske štete, ali s druge strane, zbog ovako velikog minusa, čistoća u svojoj povijesti nikad nije imala gubitak od 18,2 miliona eura, to je negdje 150 miliona kuna, da govorimo u kunama. Dolazimo do toga da su radnici čistoće neadekvatno plaćeni, da im se ne plaća prekovremeni rad dovoljno, da im se ne plaća rad vikendima, da im se ne kupuje zaštitna odjeća, da se ne održavaju kamioni. Ako ste primijetili, već sad čistoća ima u zakupu nekoliko desetaka privatnih kamiona i de facto se radi u jednom tihom puzajućoj privatizaciji zagrebačke čistoće. Evo toliko o dvogodišnjici uvođenja plavih vrećica i dopustite mi da kažem nešto i o najvećoj pljački u povijesti zagrebačkih kulturnih institucija. Znači, jedna zaposlenica Zagrebačkog muzeja za umjetnost i obrt, a spomenut ću da se radi o najstarijem Zagrebačkom muzeju, jednom od najstarijih takvih vrste u Evropi, koji u biti čuva cjelokupnu građu vezanu za povijest hrvatskog naroda i za povijest Hrvatske. Izuzetno bitan muzej i zamislite u tom muzeju svoj prvi radni dan u muzeju gospođa započinje 10. kolovoza 2021. 2 mjeseca nakon dolaska Tomaševića na vlast. I ona uspjeva s računa muzeja otuđiti gotovo 1,4 miliona eura ili 10 miliona kuna. I to u vrijeme kad upravno vijeće vode Možemovci. Na čelu mu je Tihomir Milovac, istaknuti Možemovac, član gradske skupštine, da ne nabrajam i tako dalje, gospođa Ivana Knez, koja je također i vijećnica Možemo, istaknuta članica, i čini mi se gospodin Nikola Radeljković, također Možemovac. U vrijeme kad oni upravljaju muzejem, u vrijeme kad bivši ravnatelj Gašparović, koji je toliko bio blizak Tomislavu Tomaševiću da je jedino njemu, koliko ja znam, u posljednjih 30 godina kad je odlazio u mirovinu, gradonačelnik
priredio prijem, pa ga je tako ispratio 8. listopada 23. u mirovinu sa velikim hvalospjevima. Nakon toga dolazi novi ravnatelj, gospodin Mihelić, i gospođa je i gotovo 2 godine u vrijeme ravnatelja Gašparovića i 4 mjeseca u vrijeme ravnatelja Mihelića pljačkala muzej. I to na način da su joj ravnatelji dali ovlasti na koje nemaju, na koje nisu smjeli dati. Znači, ona je obavljala i poslove ravnatelja. Muzej, kao i svi gradski muzeji, mi smo 2019. u skladu sa fiskalnom odgovornošću uveli točno protokole. Kad dođe račun u muzej, kako se plaća, kome ide u ruke, ja ću to uz priopćenje danas priložiti. Pa takav protokol 2019. uveden i u Muzeju za umjetnost i obrt. I da su ga se ravnatelji pridržavali, nikad se ovo dogodilo. Upravno vijeće, u kojem je, rekao sam, većinu čine troje Možemovaca na čelu s Tikom Miromilovcem, nije, iako je to njihova zakonska obveza, ni u 2022. ni u 2023. Prihvaćalo financijska izvješća, niti je donosilo financijske plane. Primjera radi, Upravno vijeće je u 2023. održalo 12 sjednica. Niti na jednoj sjednici nije bilo financijsko izvješće za 2022. Da su ga razmatrali, vidjeli bi, a to je njihova bila zakonska obveza, da su ga razmatrali, vidjeli bi da fali novac, da novca nema. E sad je pitanje, da li su svojom šlampavošću i neznanjem i nesposobnošću možemo li si doprinijeli ovoj pljački ili su svjesno u tome sudjelovali? Jer ako ne stavljate izvješće na dnevni red, onda dajete placet gospođi da krade. E, i pogotovo očekujemo od nadležnih institucija da će razmotriti i ovo i da će se itekako ispitati odgovornost i ravnatelja i članova upravnog vijeća, a o njihovoj političkoj odgovornosti mislim da izlično govori. I da iti malo ima savjesti i odgovornosti kod gradonačelnika Tomaševića, on bi ih davno razriješio. On ih je imenovao, on bi ih davno i razriješio. Iako razmjeri ove pljačke, a govorit ću o 10 miliona kuna čistog novca, premašuju i odgovornost gradonačelnika, da ima iti malo etike, on više gradonačelnik grada Zagreba ne. Ja već 2 godine inzistiram, kako je krenulo to preseljenje, da se popiše muzejska građa, da se snimi stanje fundusa i da se usporedi s onim prije potresa. Gradonačelnik to odbija. Prema tome, sasvim sigurno, kada dođe vrijeme, kada budemo u prilici da ponovno popišemo građu Muzeja za umjetnost i obrt, sasvim sigurno će se utvrditi ozbiljni nedostaci muzejske građe, koju se očito, kao što se je 2,5 godine prikrivala pljačka novca, očito prikriva i sada od strane aktualne gradske vlasti. Međutim, ovdje je paradoksalno još nešto. Možemovci, dok su bili u oporbi, oni su se predstavljali kao veliki zaštitnici i pobornici kulture. Međutim, kad su došli na vlast, vidimo, jednu od najvažnijih hrvatskih kulturnih institucija, to je Muzej za umjetnost i obrt, oni sustavno uništavaju, pljačkaju i kradu, a s druge strane, što oni financiraju u takozvanoj kulturi? Samo svoje udruge, samo svoje Možemovce, koji izvode takve programe koji se sa kulturom nemaju dodirnih točaka, a posebno nemaju dodirnih točaka sa hrvatskom kulturnom tradicijom. Znači, ono što su propagirali dok su bili u oporbi, oni su to, kao i u brojnim drugim područjima, jednostavno zaboravili, pa će ne samo da ne vode brigu o hrvatskim institucijama, kulturnim i zagrebačkim, nego ih poništavaju, a s druge strane podupiru ono što samo oni nazivaju kulturom i to izdašno plaćaju iz zagrebačkog proračuna.